Novi Ford Edge nakon američkog tržišta stigao je u Europu kako bi zadovoljio rastuću potražnju za luksuznim primjercima SUV modela. Kao simbol moderne profinjenosti, Edge donosi mnoštvo luksuza, puno naprednih rješenja, inovativnih tehnologija te sigurnosnih mjera za visoku razinu zaštite putnika. Za iznimno ugodnu vožnju tu je inventivan sustav aktivne kontrole buke, koji mjeri nepoželjne zvučne valove kao što su buka iz motora, te ih poništava emitiranjem kontrazvukova iz zvučnika. Brojni su napredni sustavi koji vam pomažu da se koncentrirate na vožnju. Opcionalni prilagodljivi upravljač omogućava vožnju bez napora, čak i u potencijalno kritičnim situacijama. Ova nova tehnologija konstantno nadzire uvjete i način vožnje i optimizira koliko okreta upravljača trebate napraviti. Sustav čuvanja trake koristi kameru koja će otkriti ako slučajno vozite izvan trake, a alarm će vas upozoriti vibriranjem volana i prikazom vizualnog upozorenja. Ako sporo reagirate ili uopće ne reagirate, sustav će vas sigurno vratiti u pravu traku. Nadalje, s tehnologijom prilagodljivog tempomata možete odabrati brzinu kojom želite voziti i sustav će je održavati. U slučaju vozila ispred, sustav će usporiti vozilo za održavanje razmaka. Mala panoramska kamera s prednje strane novog Ford Edge-a prenosi sliku na zaslon, tako da možete vidjeti vozila, bicikliste ili pješake koji dolaze s obje strane. Ovo je od iznimne pomoći prilikom izlaska iz uskih parkirnih mjesta ili na jako prometnoj cesti. Pored ovih sustava, Ford Edge nudi i niz drugih naprednih tehnologija, poput sustava koji čita prometne znakove i sustava koji automatski koči u slučaju da je sudar neizbježan. Osim toga, tu su i adaptivna LED svjetla koja automatski sprječavaju zasljepljivanje vozača u suprotnom smjeru. Retrovizori koji vide vozila u mrtvom kutu, kao i napuhavajući stražni sigurnosni pojasevi. Mnoga moderna tehnička rješenja uz samouvjereni dizajn čine Ford Edge pouzdanim, sigurnim, dinamičnim i visoko poželjnim vozilom.